Prije svega moram reći da mi je izuzetno drago da se ovaj veliki projekt približava kraju i da će u relativno kratkom vremenu on krenuti sa svojim probnim radnjom, čime ćemo u potpunosti, ja bih rekao, riješiti problem zbrinjavanja i gospodarenja otpadom na području i grada Rijeke i cijele Primorsko-goranske županije u skladu sa europskim standardima. Mislim da svi koji su danas prošli ovaj prostor su mogli uočiti koliko je taj prostor velik, koliko ovdje ima različitih tehnologija i ono što je u stvari najvažnije da je cijeli prostor zatvoren, da je u stvari on pod tlakom, tako da se svi eventualni neugodni mirusi zadržavaju samo unutar prostora, a nema ničega što bi se širilo van. Naravno, ovo je samo kraj cijelog postupka, početak počinje sa primarnom selekcijom koja se također intenzivno provodi ili se priprema, znači, za njezino uvođenje, tako da ćemo kroz primarnu selekciju najprije smanjiti dovoz otpada ovdje na ovu lokaciju, a nakon toga ova tehnologija omogućuje da se otpad obradi na način da se izdvoje sve one komponente koje se mogu dalje reciklirati, odnosno koristiti za neku drugu namjenu i smanjiti maksimalno dio otpada koji će se onda u konačnici deponirati u ove kazete koje danas naravno zbog magle ne vidimo. Ja vam savjetujem da zadržite danas kacige koje ste dobili, jer ćemo početkom godine ovo isto napraviti na Kaštijunu. To je sljedeći centar koji će biti gotov. I isto tako moram reći da uz odlučnost ministarstva i stručnu i financijsku pomoć fonda razvijamo i druge centre. Sljedeći 6 će biti aplicirano za EU sredstva do polovice iduće godine i preostalih 5 su također u pripremi. Znači, kacige će vam trebati sigurno. Sa ovakvim velikim tvornicama moderne tehnologije ćemo nastaviti dalje, uspostavit ćemo sustav do kraja 2018. godine. Naravno, to će povući za sobom zatvaranje deponija i nadamo se da ćemo moći intenzivnije činjenicama kao danas komunicirati sa javnošću i hvala vam što ste danas popratili ovu aktivnost. Marišćina će vam početi sve sa toplim pogonom odmah u prvom kvartalu nakon zime, sad se ishode dozvole, ispitivali smo već sve pogone pojedinačno, ide topla proba i vjerujem da će biti sve u skladu sa terminskim planovima kao što smo najavili već prije. Moram reći da je ovo prvi projekt ovakve vrste i po tehnologiji u Hrvatskoj, ali i po načinu financiranja. Ovo je projekt financiran sredstvima Europske unije, tako da smo ovdje vježbali život pred europskih naših priča, što će reći, pred pristupnih fondova Europske unije. Na taj način smo olakšali građanima da bude manja cijena u konačnosti zbrinjavanja komunalnog otpada, jer moramo i sami shvatiti, do sad smo otpad bacali u vrtače gdje je ko stigao po Hrvatskoj. Ovo je moderni pogon po načelu IVO, sad se zove PTR, ako ste više čuli na županijskoj skupštini, znači izbjeći, valorizirati i odlagati. Znači, nikad više ne možemo imati smetlišta, ovo je moderni pogon, ovo je industrija. Danas se konkretno vidi u ovom pogonu, ovom postrojenju, kakvu sliku želimo imati u Hrvatskoj. Želimo napustiti one ružne slike odlagališta gdje se šire neugodni mirisi, gdje ptice i vjetar raznose otpad, i zapravo početi konačno gospodariti otpadom. U ovom postrojenju će se izdvajati korisne komponente otpada, ono što se može reciklirati, ono što je opasno i što ne treba i ne smije završiti na odlagalištu, će se na adekvatan način zbrinuti i obraditi. Ovo nije postrojenje jedino u Europi, ima ih preko 350 ovakvih sličnih, no to je moderna tehnologija kojom želimo na najsigurniji način i ekološki i za zdravlje ljudi gospodariti, izbrinuti otpad. Ono što je važno da i za okolno stanovništvo neće se širiti neugodni mirisi, vodilo se posebno računa o tome da sve mjere vezane u zaštitu okoliša i zdravlja ljudi budu na najvišoj mogućoj razini i sigurno će to biti bolje rješenje nego koje imamo do sada. Dakle, odlaganje otpada, još uvijek preko 90% u Hrvatskoj odlažemo otpada. Čuli ste, nastavljamo sa projektima, ukupno 13 takvih centara se treba izgraditi u Hrvatskoj, što bi značilo da nakon 2018. godine trebamo maksimalno smanjiti odlaganje, odnosno u roku od godinu dana nakon što se izgradi centar, klasična odlagališta odlaze u prošlost.